afros, big dicks and all. Ja kad budem veliki, oženit ću Plavšu. Ja ću ti se bogato udati. Uz dobar plan sve je moguće. Kronet 100 i Kronet 200 novi su tarifni modeli u GSM mreži Kronet koji vam nude povlaštene cijene i značajne uštede. Birajte tarifni model koji vam najviše odgovara. Evo ih! Dragi mladenci, možete se poljubiti. Čestitam. Tarifni model možete promijeniti. U emisiji Alpe Dunav Jadran, dokumentarni film švicarske televizije iz Lugana pod nazivom Opatija Oteriv, želja za mirom. Film govori o samostanu Cistercita koji se nalazi nekoliko kilometara od Fribura, glavnog grada istoimenog kantona u Švicarskoj. Jadranska magistrala već 35 godina povezuje mjesta uzduž hrvatskog dijela Jadranske obale, od slovenske do crnogorske granice. O važnosti ove prometnice i ulozi u njihovu životu govore stanovnici mjesta kroz koja magistrala prolazi, te stručnjaci koji su je gradili. Prvi put je tako lako održavati zube bijelima. Novi Orbit White odličnog je okusa i dokazano uklanja mrlje od kave ili crnog vina koje se tijekom dana nakupljaju na vašim zubima. Vaši će zubi izgledati bijelije i čistije, a budući da je riječ o Orbitu, pomaže i u zaštiti od karijesa. Novi Orbit White pomaže da održite zube bijelima i štiti od karijesa. Kreativnost, sposobnost, sigurnost. Atos Prime. Svestrani auto za svestrane pojedince. Ostruži, osvoji, bit će vruće, vruće. U ponedjeljak 21. kolovoza nova kartica ljetne igre Ostruži i osvoji.
Britanski spasioci pripremaju se na ulazak u potonulu rusku podmornicu. Ruske vlasti smatraju da najvjerojatnije nema preživjelih. Vlada ide u dugoročno saniranje hrvatskih željeznica, pa nema razloga za štrajk željezničara, ustvrdio ministar Vidović. Najveći skup mladih u povijesti. 2 milijuna mladih iz cijelog svijeta pozdravilo Svetog Oca. Nautičari se vratili na Jadran. Dostignut rekord iz prijeratnih godina. Dobro večer. Nekoliko dužnosnika ruske sjeverne flote potvrdilo je da je svih 118 članova posade podmornice Kursk vjerojatno poginulo. Na mjesto najveće katastrofe u povijesti ruske mornarice, kako su je sami nazvali, večera su stigli britanska mini podmornica i norveški ronioci. No pitanje je imaju li više koga spasiti. Dok se norveški brod s britanskom mini podmornicom približavao mjestu potonuća Kurska, ruski su vojni dužnosnici svojoj i svjetskoj javnosti objavljivali kako se najvjerojatnije dogodilo najgore, da je cijela posada mrtva. Većina je, kako su objasnili, poginula odmah nakon eksplozije i prodora vode u prednji dio podmornice. Ostali su, kako se pretpostavlja, još nekoliko dana imali dovoljno kisika, no oštećenja na Kursku su bila prevelika. Nažalost, prešli smo kritičnu granicu preživljavanja koju smo predvidjeli za posadu Kurska. Ta je granica zapravo prijeđena jučer, no možda je pomaknuta na danas ili sutra. Tijekom noći, nakon tehničkih dogovora s Rusima, do Kurska će se spustiti britanska mini podmornica i norveški ronioci. Oni će pokušati učiniti ono što nije uspjelo ruskim spasiocima, spojiti se s Kurskom unatoč oštećenjima na glavnoj komori za spašavanje. Uz to spašavanje će im otežavati i vrijeme koje se večeras počelo pogoršavati. U međuvremenu nastavljaju se nagađanja oko uzroka nesreće. Britansko ministarstvo obrane opovrgnulo je da je Kursk potonuo nakon sudara s nekom njihovom podmornicom. Ruski vojni izvori za sada samo potvrđuju da je došlo do eksplozije. Sa sigurnošću od 80 do 85% možemo reći da je podmornica potonula nakon snažnog unutarnjeg udara, što može potvrditi istražna komisija, ali i svi oni koji su vidjeli Kursk pod vodom. Nekoliko je mogućih uzroka udara. Prva verzija je sudar s nekim objektom, no danas još ne možemo reći kojim. Ruska javnost, posebice roditelji mornara, ogorčeni su na mornaricu i predsjednika Putina, koji je prvih dana krize bio na odmoru. Što da kažem o njima? Jedan je na odmoru, drugi su tko zna gdje. Što mogu reći? Naša oprema je jadna, jednako kao i zemlja i mornarica. Jedina nada je uspjeh britanske mini podmornice, no ona još nije spuštena u more. Na području Drniša i Knina danas je gorjelo na 7 mjesta. Bila je ugrožena i cesta između Knina i Gračaca, ali su vatrogasci uspjeli osigurati nesmetano odvijanje prometa. U Pađenima kod Knina bilo je zahvaćeno veće područje, pa se požar primaknuo i cesti Okla i Knin. Vatrogasci su lokalizirali požare koji su prijetili na cesti između Drniša i Muća, a ugasili su i one u Kričkama i u Mljanovićima. Naš dopisnik javlja da je večeras bilo najteže u prominskim selima Suknovci, Ljubotić i Čitluk, gdje je vjetar često mijenjao smjer vatre. U prigradskom drniškom selu Badanj gasitelji nisu uspjeli spasiti jednu štalu u kojoj su izgorjele 2 krave. Policija istražuje uzroke požara, a vatrogascima se neki od njih čine u najmanju ruku čutnima. Nizozemski ministar poljoprivrede, zaštite okoliša i ribarstva Lorenz Jan Brinkhorst, kojeg su danas primili ministri Pankretić i Kovačević te potpredsjednik vlade Linić, 4. je ministar iz te zemlje koji je ove godine posjetio Hrvatsku. Kao članica Europske unije i zemlja koja pozitivnu vanjsko-trgovačku bilancu država izvozom, uglavnom poljoprivrednih proizvoda, Nizozemska nam može pomoći pri ispunjenju potrebnih kriterija za ulazak u Europsku uniju, ali i u budućim pregovorima u tržišnoj liberalizaciji, na što smo se kao nova članica WTO-a i obvezali. Ministarstvo obrane Republike Hrvatske reagiralo je na jučerašnje priopćenje HDZ-a u kojem je kao neprihvatljiva i neodgovorna ocijenjena izjava ministra obrane Joze Radoša kako je moguće da će područje Prevlake imati poseban status. U Uredu za odnose s javnošću i informiranje Ministarstva obrane ističe se kako ministarstvo u potpunosti dijeli nepromijenjeno stajalište vlade o Prevlaci kao isključivo sigurnosnom, a nikako teritorijalnom pitanju. Izjava ministra obrane Joze Radoša o posebnom statusu tiče se isključivo načina korištenja poljoprivrednog zemljišta s obzirom na neriješene imovinsko-pravne odnose u tom graničnom dijelu Republike Hrvatske, kao i s obzirom na nazočnost snaga UN-a na Prevlaci i nedovršene pregovore o demilitarizaciji uskog graničnog dijela na obje strane.
Udruga hrvatskih branitelja, dragovoljaca Domovinskog rata zahtjeva povlačenje prijedloga zakona o pravima hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji te donošenje novog. Predsjednik udruge Ilija Majić ocijenio je da je prijedlog zakona prijepis starog zakona. U njemu se reduciraju prava branitelja, a osobito ratnih stradalnika, a državna vlast isključivo želi uštedjeti na braniteljima. Udruga podupire inicijativu ministra hrvatskih branitelja Ivice Pančića za sastavljanje popisa ratnih postrojba sa svrhom utvrđivanja i popisivanja hrvatskih branitelja. Tek tako bi se, tvrde, mogla provesti revizija invaliditeta i statusa branitelja. Ministar rada i socijalne skrbi Davorko Vidović, koji je u posjetu općini Stara Gradiška, prokomentirao je najavu sindikata vlakovođa Hrvatske da će smanjiti brzinu vlakova dok se ne razmotri stanje sigurnosti prometa na hrvatskim željeznicama. Što se tiče konkretno najave štrajka na željeznicama, želim reći da vlada ide sa ogromnim sredstvima u infrastrukturu, posebno u sanaciju željeznica. Riječ je o golemim novcima od oko 6 milijardi 200 milijuna kuna kroz naredne 3 godine, što je po prilici iznos koji je dostatan za, recimo, trogodišnje obećanje mirovina kojima smo planili ići kao obeštećenjem umirovljenika. Isto tako, riječ je o sredstvima koja bi na godišnjoj razini omogućila na ovaj ili onaj način zapošljavanje ili rješavanje statusa oko 160.000 nezaposlenih ljudi. Ne vidim nikakvog razloga da se na željeznicama štrajka i mislim da taj program rekonstrukcije i željeznica, da će taj program donijeti svoj rezultat, ali je za to potrebno vrijeme i velik novac. Obilježavanje 15. svjetskog dana mladeži završava velikim finalom u predgrađu Rima Tor Vergati. Molitvi gotovo 2 milijuna mladih pridružio se i Papa Ivan Pavao II. Više od 600.000 hodočasnika u Rim je stiglo iz 160 različitih zemalja. Na Papin Woodstock, kako su talijanski listovi zbog tako masovna okupljanja nazvali Tor Vergatu, mladi su počeli pristizati već rano jutros. Zbog visokih temperatura, unatoč rashlađivanju, šmrkovima, liječničke ekipe imali su više od 800 intervencija. Sveti otac u Tor Vergatu stigao helikopterom sa zalaskom sunca, a zatim iz Papamopila pozdravio okupljene. Predviđeno je da s mladima ostane sve do ponoći, dok će sutra ujutro služiti svečanu misu. Odzivom mladih, Vatikan je iznimno zadovoljan, a novi dan mladih održat će se najvjerojatnije za 2 godine u Torontu. Oko 15.000 ljudi prosvjedovalo je u središtu Osla zbog mogućeg marša neonacista, koji na taj način žele obilježiti obljetnicu smrti jednog od najmoćnijih ljudi nacističkog režima, Rudolfa Hessa. Vlasti u Oslu dosad su 3 puta odbile ekstremnim desničarima dopustiti marš kroz središte grada, ali strahuju da bi se oni mogli okupiti u predgrađu. Zbog mogućih izgleda policija je pojačala sigurnosne mjere. Samo nekoliko sati nakon optimističkih najava da je 4-mjesečnoj talačkoj krizi na filipinskom otoku Holo napokon došao kraj, sve je opet na samom početku. Sa sastanka s muslimanskim pobunjenicima pregovarači su se vratili praznih ruku. Kažu da je dogovor propao jer otmičari strahuju od napada vojske ako oslobode sve taoce. Ponudili su puštanje 2 talaca, ali je to odbijeno. U rukama otmičara još je 12 Europljana i Južnoafrikanaca, većinom turista. Osobni čuvari mogli bi dobiti neobičnu konkurenciju. U Bangkoku je naime predstavljen prvi robot koji je sposoban otvoriti vatru na nezvane posjetitelje. Opremljen je kamerom i senzorima koji registriraju kretanje i toplinu. Naoružan je pištoljem i može biti programiran da puca odmah ili čeka na naredbu koja mu se šalje putem interneta. S daljnim razvojem tehnologije roboti bi se mogli koristiti za čuvanje važnih mjesta, poput muzeja. Akcijevu marinu u Korčuli ove sezone posjetilo gotovo 70% gostiju više nego lani. Uprava akcija priredila je posljednju u nizu ovogodišnjih zabava koje su do sad održane u 3 marinama, a sve u znak zahvale na dugogodišnje vjernosti svojih posjetitelja. Sa do sad registriranih 5500 gostiju dostignut je rekord iz prijeratnih godina. Zvuči gotovo nestvarno, ali posljednjih 10-ak dana u marini, čiji je kapacitet 155 brodova, navezuje njih 220, a najviše italijanskih i njemačkih zastava.
Čelni ljudi ACI-a koji su tijekom svih sušnih godina neprestano ulagali u razvoj Korčulanske marine, neki u zadovoljstvo. Veseli prije svega i zbog našeg strpljenja, znači dugo smo čekali, ali smo dočekali na najbolji mogući način. Završna pešta u Korčulanskoj marini na najljepši način zaokružila ovogodišnju nautičku sezonu. Slično Korčulanskoj i sve su ostale marine na našoj obali većinom prebukirane. Hrvatska kao turistička destinacija ima nesumnjivo velike komparativne i prirodne prednosti u odnosu prema ostalim mediteranskim zemljama. Najviše veseli činjenica da su se ovo ljeto popunile južne marine, da raste i broj brodova na stalnom godišnjem vezu. 11 marina u ACI-evom sustavu je popunjeno, a očekujemo da će se u naredne 2 godine popuniti zadnji vez. U iznimno ugodnom ozračju najsretnijim sudionicima nagradne igre pripao je 10-dnevni besplatni smještaj, a svojim su nastupom zabavu veličali Klape Vela Luka i Kut Moreška. U naseljima Molvice i Batinska nedaleko od Đurđevca izgrađene su kapele. Blagoslovio ih je varaždinski biskup Monsinjor Marko Sulej. Izgradnju kapele Svetoga Marka Evanđelista u Molvicama i Svetoga Vida mučenika u Batinskama vrijedne više od 400.000 kuna financirala je općina Kalinovac. Unutrašnjost su uredili kalinovečki umjetnici Ivan Lacković-Kroata i Ljubica Matulec. Posebice impresivan Lackovićev križni put. Svatko ima svoj križni put u životu. Otkad se rodimo i dođemo na svijet, prolazimo kroz taj život, moramo se mučiti. Zapravo i to je zadaća čovjeka da se potroši, ali da se potroši u dobru svrhu. A svaki križni put ima dobru namjeru. Mora čovjek prepatiti da bi nešto stvorio. Ove 2 kapele ne smije biti samo mjesta gdje će se okupiti onda kad bude sveta misa ovdje, nego neka bude i to mjesto gdje će se svaki dan, svaku večer okupiti još ovo malo stanovnika što ovdje ima, da zajedno Boga mole. Iz općine Kalinovac više od 100 intelektualaca dali su doprinos hrvatskoj svjetskoj, umjetničkoj i znanstvenoj baštini. Jedan od njih je i profesor Petar Grgec, kojem je u povodu 110. godišnjice rođenja slovački veleposlanik Jan Petrik svečano otkrio poporsje rad akademskog kipara Ante Brčića. U manastiru Krka vjernici srpske nacionalnosti slavili su preobraženje Gospodnje, odnosno 400 godina dolaska Srba u sjevernu Dalmaciju i Liku. U manastiru Krka okupilo se tisuće vjernika srpske nacionalnosti iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i SR Jugoslavije te zapadnoeuropskih zemalja. Mitropolit Nikolaj Dabrobosanski pozvao je Srbe na povratak u svoj zavičaj te na obnovu duhovnog života. Ja sam trenutno u Srbiji, tu sam došli, čim je škola završila, znači 2,5 mjeseca smo tu, planirano loš, tu smo roditelji, vratili se prije 3 godine, sa njima smo sestri na Split. Kad je bilo posla, vratilo bi se 90% ljudi, ali bez posla nema zbog čega da se vratiš. Srpska crkva cijeni i pozdravlja nedavni posjet nadbiskupa Bozanića SR Jugoslaviji, što će svakako pridonijeti zbližavanju ljudi i zacjeljivanju ratnih rana, tvrde srpski svećenici. Mislim da je to jedan znak pozitivan i ono što se očekuje od prvojerarha crkava. Znači da oni prvo pokažu primjer kako bi trebali drugi da čine. Pučkome veselju koje prati ovaj pravoslavni blagdan, logistiku su dali hrvatski ugostitelji iz Kistanja i Knina, prodajući piće i hranu. Posao je posao, para se mora zaraditi ili na našim slovama ili na pravoslavnim, nisi je to Bog. Ovogodišnji Sarajevo Film Festival 6. po redu otvoren je 3 bosansko-hercegovačkim filmovima snimljenima ove godine. Crvene čizme redateljice Jasmile Žbanić, Troskog Srđana Vuletića i Bezdan Adisa Bakraća, koji su otvorili ovogodišnji Sarajevo Film Festival, bit će prikazani u sklopu programa Bosna, igrani, dokumentarni i kratki filmovi. Cilj toga programa jest otvaranje prostora mladim BH autorima prema inozemnim produkcijama i koprodukcijama, kao i pomoć BH filmskoj produkciji. Ovo je najveći i najkvalitetniji festival do sada. Imat ćemo 115 filmova, odnosno radova, i oni dolaze iz 35 zemalja i svrstani su u 10 sekcija. Hrvatski film Blagajnica hoće ići na more redatelja Dalibora Matanića bit će prikazan u ponedjeljak u sklopu regionalnog programa autora filmova iz zemalja u tranziciji.
Sarajevo Film Festival tim programom želi potaknuti produkciju zemalja u tranziciji i tako promovirati mlade autore. U sklopu programa dodijelit će se i nagrade žirija za najbolji film te posebno priznanje. Drugi hrvatski film Da mi je biti morski pas redatelja Ognjena Sviličića bit će prikazan u četvrtak 24. kolovoza u sklopu pilot programa TV Festival. To je novost ovogodišnjega Sarajevo Film Festivala, čime se ta manifestacija želi otvoriti prema televizijskom stvaralaštvu i to ponajprije prema igranim TV oblicima. I tijekom večeri promet je na većini cesta i dalje razmjerno gust. Prema podacima HAK-a na državnoj cesti D1 između Karlovca i Gračaca promet je intenzivniji u smjeru Karlovca. Vozi se bez zastajkivanja. Kroz Karlovac se vozi sporije i teže. Pojačani promet i na državnoj cesti D3 od Rijeke prema Karlovcu. Na graničnim prijelazima i dalje je više vozila na izlazu iz zemlje prema Sloveniji i Mađarskoj. U trajektnim se pristaništima najdulje čeka za ukrcaj prema otocima Srednje i Južne Dalmacije. Ovisno o redu plovidbe čeka se i do 2 sata. Odigrani su 4 utakmice prve Hrvatske nogometne lige. Najveće iznenađenje priredili su novaci u ligi nogometaši Čakovca, koji su uz 2:0 pobjedili splitski Hajduk. Slaven Belupo je kao domaćin svladao Marsoniju 3:1, iako su gosti vodili cijelo prvo polu.